Hvala lijepa što ste došli, još jedan put vas pozdravljam. Evo nas na kraju predizborne kampanje, na kraju drugog kruga, za koji smo rekli nova utakmica 0-0. Ja ću sad napraviti nešto ono da ljudi vide kakav sam ja, jel? Sveučilišni profesor koji ima neku svoju staru školu, pa u znak poštovanja prema mojim sugrađankama i sugrađanima, ja sam pripremio govor. Ja ne znam hoće li to PR voljeti ili ne, hoće li to političari voljeti ili ne, ali mene su učili da iz poštovanja prema ljudima treba napisati govor, napisao sam ga sam, pa bi ga ja sam i pročitao koliko to god čudno nekima zvučalo. To je u znak poštovanja ili prema mojim sugrađanima i sugrađankama. Dakle, drage Spličanke, dragi Spličani, bilo je svega u ovoj kampanji što je bilo očekivano s obzirom na naš folklor, na naš temperament. Bilo je i niskih udaraca i bedastoća koje samo ljudi iz dna društva mogu širiti kao potpune neistine ili kljusne laži. Ali bilo je istinskih afera, čudnih ponašanja ljudi s liste centra. Na koncu, povod ovih izbora bio je to isto. Potpuno neprihvatljivo ponašanje zamjenika koje su osudili svi partneri u gradskom vijeću. Pa ih je onda bivši gradonačelnik odlučio ukloniti i uspio u tome. A oni su šaptom pali. E mi nismo i nećemo. Čitava kampanja bivšeg gradonačelnika bila je kao da je u opoziciji, a ne na vlasti. Kao da nije on onaj koji je pokazao nesposobnost obnašanja vlasti i dao ostavku. Čitava kampanja bila je samo nekoliko floskula ili mantri, kako su svi to nazivali, koje bi bilo ko mogao ponavljati kao i on koji je znanstvenik. Čitava kampanja bila je anti-HDZ-ovski govor mržnje, nazivanje svih lopovima, kriminalcima i mafijašima, korištenje najprizemnije retorike u kojoj je nadmašio sam sebe. Nikad nije spomenuo nijedno ime i prezime u gradu Splitu kojemu je kao mafijašu zatvorio špinu, nijednu prijavu DORH-u. Pa se svi pitamo o čemu on zapravo govori. Dobro je da je na kraju ipak priznao da nas troje, moji zamjenici i ja, nismo lopovi, nismo kriminalci i nismo mafijaši. A nas troje birate. Ili njih trojicu. Birate između priče ili rada, između svađa, mržnje i rušenja ili okupljanja, suradnje i građenja. To je izbor. Birate između onih koji će vas uvijek udriti po takvinu ili onih koji će vam dati besplatni prijevoz, sufinanciranje te pomoći djeci, mladim obiteljima, starijima, osobama s invaliditetom i branitelj. Birate između pokazane nesposobnosti u upravljanju ili dokazano kompetentnih ljudi u upravljanju. To je naš izbor u nedjelju 10. srpnja na dan odluke. Hoće li nam Split biti na prvom mjestu ili će nam biti odskočna daska za nacionalne političke ambicije, a stagnacija i mogući novi izbori opet na vidiku. Vjerujem u svoj grad, vjerujem u naš Split da je to prepoznao. Danas je prvi krug zatekao na spavanju i da smo sad potpuno budni. Vjerujem da vjerujemo svojim očima više nego Livici, Puljku i njegovim. Dakle, vjerujte meni, nemojte vjerovati svojim očima, to je bila poruka. Stoga, na koncu, molim vas sve, drage naše Spličanke, dragi naši Spličani, izađite na izbore u nedjelju i dajte glas nama. Nama koji smo srcem i dušom odradili ovu čitavu kampanju, a ja duboko vjerujem da ste vi to osjetili. Dajte glas svom gradu,
Hvala vam od srca. Eto, hvala vam lijepo, to je bilo naše završno obraćanje i puno hvala na tome što ste došli i nadamo se Eli, da ćemo se vidjeti i u nedjelju na večer kad budu rezultati izbora konačno objavljeni. Hvala puno, živjeli.